Pozdrav svima došli u Need for Speed Most Wanted. Čekaj, to sam ja čini se pred taman. Taman sam, e. Evo ako. Nastavljam tamo gdje smo stali i stavimo tamo gdje smo nastavili. Aha, ovo sam sve riješio i zaboravio sam više. A sad moram ovo. Sad nešto se ne mogu sjetiti, sam ja ovaj auto nabrio do kraja. Dopustim koliko može. Ne baš provjerit. Evo ako što se tiče muzike. Što se tiče muzike ovoga u igri. Mogu vjerojatno dati ta muzika da svira. Ali piše autorska prava, opet piše ovoga. Mislim, piše da mogu isto da se može video prikazivati sa tim pjesmama. Ali baš zato što piše autorska prava, možda nekom ovoga spukne život, kad moram tako reći. I zabrani mi prikazivanje videa sa tom njegovom pjesmom. Tako da bolje možda mir. Ja mislim da sam stavio sve što treba u njega, samo da provjerim. Ček, ovo nije... Aha, to je zapisano. Da. Sve što može sam staviti u njega stavio se. Koliko ja imam pare, ja ni ne znam. Ne, htio sam tamo iz desno. Ajde, prebaci. 3000. Gdje da im ovdje i... Aha, čekaj, gdje je to onaj? A, uglavnom dosta jednostavno, ne mislim da je. Ajme dalje. Hey, it's Raj. Hey, it's Raj. Raj. The next blacklist racer holds the key to Camden Beach. Smoke him, and the next burrow is yours. I'll see if I can dig something up on him. We'll talk later. Da, možeš taj iskopat na njega. Na njega. Čekaj, kamera, gdje sam ja kamera? Nije to kamera, nije ni ovo kamera. Nema promjene kamere. Treba izvoj inače. Ajde idem sad riješiti još i ovoj. Barem u početku je onako bitno dosta ovoga... Hoćeš ovoga... Bounty je ovoga... Riješit. Gledaj, moraš riješit sve. Uopće se nije činio kod jednom toko. Straight. I'm all for helping someone who's been cheated, but I gotta get something out of this deal. You flush out the blacklist and I'll provide you with safe houses. In return, you turn a blind eye to any side bets I put down on you. It's a perfect deal, you'll see. Get that raw guy to help you out. Just don't let him figure out what's going on. Later. Check out the code na mene. Blind eye to any side bets I put down on ya. Ajde, dobro. Okej, okay, ajmo sad na policiju. 4 policajca moram grebati. 11.000, ne. 5.000 bounty moram napraviti, to mi daje također 11. Sve mi ovo daje 11, aha. I moram pobjeći u meni 4 minute, aha, prvo ću nam možda to riješiti. Što će biti to najjednostavnije? Kaže party. Kako nisam ovaj auto prije vozio nekako mi partidanu Gun 2. Tamo sam ga viđo. Zapeo me još tada u Underground 2. I ja svaki put nekako uvijek otključio se drugi neki auti i uvijek nekako preskočim ovaj. Uvijek. A zvuči dobro. Za sad ide čak dosta dobro.
Znači, ne znam što sam čekao zapravo. Morat ću, ako budete htjeli, ako budete htjeli da napravim Underground 2 serijal, kupi baš taj auto, taj kako bi rekao, Underground 2. Evo ga. It's Mia. It's Mia. I got some inside info on the cops that might help you out. You can lose the cops by ducking out in hiding spots. You just gotta make sure you're out of their line of sight. They're scattered throughout the world. Cruise around and scout them out. Later. Da smo išli malo dublje sa ovim sad tekstom što su oni sad rekli. To je biti mehanika neka, da ti nađeš ta mjesta gdje se možeš sakriti. I onda se onda sakriš u ta mjesta koja se ti predlože za skrivanje. A opet, kako bi ti, mora biti onda neka oznaka koja je konstantno vidljiva na minimapi možda. To je bilo možda prenapredno. To je možda su htjeli ubaviti, ali zapravo nisu. Mogli se možda čak. E sad, ovo dvoje ne treba biti pretežno. Kaže put of the fight, a uopće lik se ni ne trudi da nešto napravi. Da li ste kad bježe ovdje od policije? Osim ako se igra nispr svi vrlo pa istraživanje mapu bili. I rekli u vrlo, ako se igra ovoga Need for Speed, ovaj Most Wanted prije njega, rekli ste, a kako nisam ovdje nikad bio? Čak mislim da je davno prije bila neka odbrka koja je išla točno ovdje. Nisam ja sam prošao. U vrudu. He's under the trails, tako škada. Ajde još dva poca, eto. Garbage Truck Simulator! Eno, sam sebe smrdo. Ja, sam sebe smrdo. Ovo je drugi lik koji napravio svom bojstvo. Što bi rekao moj prijatelj Bogdan Švogiro se ide u... Aha, čekaj. Ajde, dobro. Srećemo se, znam i lik. Trade paint-a napravio, još otprilike 2400, to je točno 2400. PCP, ACP, ATP, NME. Ajde, malo živnite. Vidio. Liko je žele napraviti samo bojstvo i gotovo. Hang in there. I'm
Mislim sa svimi delovima je kraj 5 ovoga. Eno sam vidio da nije instaliran kompjuter. Tako da, idu što put. Ajde! To zaostaješ. A je, smotna čovjek. Ako i vejdam ovoga do kraja, onda će biti ovoga 50 ovoga timera. A drug će nam napraviti bounty ako ne skršim koji bolj crski, ali evo još tišće, ajde. Mora bi pročitati kako se nabija taj bounty, evo, iskreno nemam pojma. Do bunny hop, do holes. Evo ga, sad tek. Ja sad ću me uvidjeti gdje, kad ja dam grasa. On se vrlo lako okrenuo je travi, a ja idem po ome kod je ovoga cesta. Ajme, idemo sad prolaziti Vika. Alright, Vic's up. He's the meathead I was telling you about. Razor's knock-around guy. He's calling you out. Run him off the blacklist. That should send a message to Razor and his crew. I'll watch your back till you get this done. Da im bio od tog lika. Šta mu je jaka strana. Ne čekaj malo. Strength po pursuit legged. Zato ima one sprintove. Ne, kako se bounty nabija, šta tu piše? Aha, nije tako. Možda, kad bi još ovao na ovaj bounty, ovo ću da... Ništa. Nema ne, idem igrat. Treba se možda slušati kako kaže za bounty, ono kad ideš. Šta kaže. Gdje je ta poća tu što se parkirao?
to je, mislim sam da imaš tortu supru. Zato je trebao biti prebrz za mene, ali evo. Ne. Znači vam čarobno stiče, treba evo. Otrka završan, ko je najjedna druga otrka prije ovog šefa, ako se ne varam. Znači, sad nastavite odavlje. Neće. Kao perfect launch, a drift ono, škripe gume 3 dana. To je tu negdje kraja, mislim. Lik mi je dosta za peta, malo dobro. Gledo što sam ti reći što je ono tamo čeče, iznad auta. Ona zgrada izgleda ko na trenutak ko ne znam ja, ne znam, nešto. Continue. Dva vit markera od vita. Auto. Dobro pare. I auto. Ajde, daj bježi od mene. Bježi od mene. Izabela, iza čega? Me. I heard you got into Camden Beach. Good work. Looks like that rod guy is pulling his weight. I hooked you up with another safe house closer to the coast. It saves you from having to drive back to Rosewood. Long way to go if the cops are on your tail. Stay alert. You don't want to get caught off guard. Later. Maja! Ne znam kakav Maja, dobro. Sad dajem nešto.
Odem u garažu, otiću pješke do garaže. Do to mogu doći pješke koliko sam bojim dođe. Stvar ima možda... Ne znam, koliko metara čega. Sad nije nešto aute. Ovaj, taj i ovaj. E sad, limit je 5 auta, tako, ha? Da, neću da kažem sad koliko auta mogu stajati, ali vjerojatno je 5 auta. Gledam samo kako se promijeni ovoga teren kada uzvačim golfa. E sad koliko ima para? Ja prodam golfa. Uzmi Supra. Uzmi Supu. Supu. Sad to je promijenio zvuk. Bar mislim da je promijenio zvuk. Uđu... Ne, stani. Max performance, yes, my master. Nemam para dovoljno za sve to. A zašto onda piše trade in total, ako ta trade in total ništa zapravo ne treda? Izbaci, na primjer, brakes, na primjer, a? Ili ne moram brakes, čekaj. Ne, moraš brakes, čini se. Ili suspension. Da, suspension ću maknuti, da je mod. Yes. Sad da vidim prije što završim toliko koji sa auto osjećanje. Možda bar to koliko na neka od njih. Osim ako ne zaboravim što sam htio uzeti. Što bi mogao biti do sljedećeg epizode. I ovo, a da sam skršao sad ovaj znak, sad bi bio odmah. Onda bi bio odmah policija. Hej, čuj, neki divlja po ulici. Molim vas, otiđite, provjerite. Auto je taj. 108 auta će, ovo je vrh. Idem skroz do njih zaključenja, pa ću vidjeti šta je otključano. Ne, što sam vidio, sil je. Ne, nemoj mi to raditi, čovječe, Pontiac Soul Stizzer GXP. Omrana bajt. Auto je brutalan. Znači, znam iz Vruda, tamo sam ga prvi put upoznao sam ga, onda kad sam vidio taj isti auto u ome kojim je Kret Dirt 2, tamo sam ga probao, tamo isto bio brutalan. Tako da, nesumljivo da je auto, vidi ovaj led imao u zraku. Uglavnom, auto znači brutalan i ima dobar zvuk. Ovo je auto Vrudo, što je. To je bio premium auto, za pare si ga morao platit. Ali što je taj auto išao, ej. To nisu bile istine, jednostavno. I ovo je BMW kockica, svi dobri auti. Da, nema reći da je taj Eclipse, onaj, iz Vruda isto, ej. Taj nema iz Batman. Ne znam, evo, da mogu kupio bi sad, eto. Pa evo, nemam pojma iskreno. Evo, ovaj i ovaj, ne taj. Taj imam. I ovaj. Kako doći na primjer taj? Ok, možemo uzeti ta dva. Ovaj je čak i jeftiniji. MR dvica, Gdje ih malo kako izgleda. Što taj jeo cestu čeče. Kaki super karovi, kaki bakarači. Ništa, eto. Ako vam se svidio, ostavite like. Prepatite se za još i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao, ćao.